umjetničkoj galeriji Dubrovnik zaista možemo se pohvaliti sa bogatom programskom aktivnošću. Upravo smo 8. studenoga otvorili izložbu suvremenog hrvatskog umjetnika Zorana Šimunovića, izložba Odrastanje. Riječ je o novom ciklusu, odnosno ciklusu koji je nastao posljednje tri godine. Naime, Zoran Šimunović se drugi put predstavlja u našem gradu. Njegovo prvo predstavljanje bilo je 2016. godine u prostoru Lazareta, dok evo, prvi put se predstavlja u centralnom prostoru Palači Banac na drugom katu Umjetničke galerije Dubrovnik. Riječ je o novom ciklusu koji je nastao, kako sam rekao, posljednje tri godine i koji je nastao kao jedan svojevrstan omaž roditeljstvu. Naime, kao i od kad je postao i sam roditelj, dao se na duboko promišljanje o tome što roditeljstvo i izazovi roditeljstva nose znače, i došao je zapravo do zaključka koliko su njegovi roditelji i koliko općenito roditelji izoliraju svoju djecu od svih negativnih utjecaja okoline, i upravo iz toga izvlačio najpozitivnije stvari i prenosio na svoja djela, koristeći, ajmo reći, veselije boje. Njegova djela prevladavaju osim zelene i roza boja, gdje hoće postići tu upravo igru kroz te elemente iz njegovog djetinjstva s kojim se je susretao i igrao, ostavljajući zaista na promatrača jedan pozitivan onaj učinak. Na izložbi u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik predstavio se sa 18 slika velikog formata, riječ je o ulju na platnu, i predstavio nam se sa digitalnim kolažima koje se reproduciraju na zidu. Riječ je o 133 digitalna kolaža plus još jedan rad digitalni, jedan izvojeni digitalni kolaž koji se reprodukcira na pleksiglasu, gdje vješto koristi LED rasvjetu, odnosno LED diode, i cijeli taj tu sobu zapravo ispunjava i glazba prema izboru onaj autora. Možeš samo zamolio da me reći da to su ovu tri dijela, ovdje, tamo i ovdje. Evo, pa kad vi to reći, onda ti ja pokažu. Izložba je postavljena na drugom katu Umjetničke galerije Dubrovnik, riječ je o centralnoj prostoriji i popratna dva prostora. U dvije prostorije, centralnoj i jednom popratnom prostoru, su slikarstvo, odnosno dijela velikog formata u tehnici ulja na platnu, dok je jedan izvojni prostor je namijenjen upravo na projekciji digitalnih kolaža. Sad se nalazimo u drugoj prostoriji, na drugom katu Umjetničke galerije Dubrovnik, gdje su postavljena dijela velikog formata ulja na platnu. Što bi još trebalo reći, da je kustos izložbe ravnatelj Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti u Zagrebu, koji je gospodin Branko Franceschi, koji prati Zoranov rad od 2019. godine i njegovog predstavljanja u galeriji Josip Račić.
Postav izložbe pripisuje se autoru Zoranu Šimunoviću i našoj muzejskoj pedagoginji Ivoni Šimunović. Pa, kako sam ja rekao na početku, da je riječ o marš roditeljstvu, da se umjetnik ulazi duboko u sebe i sjećao se svoga djetinjstva, kroz što je sve prolazio i zapravo koliko je uloga jednog roditeljstva i izazovi koje nose samo roditeljstvo, upravo izvlačio te elemente s čime se on susretao kao dijete i ti elementi, s tim elementima zapravo on gradi svoja djela, tako da zasigurno osjećaju pozitivan odjek kod najmlađe populacije, odnosno kod djece koji će zasigurno prepoznati i one boje koje ih privlače i te elemente od lutkica, od nekih plišanaca, tako da evo, to zaista autor vješto kombinira u svom slikarstvu. Kako su dojmovi od publika do sada? Kad ste... Pa dojmovi su najdobri, zaista postoje ogroman interes svih medija u Hrvatskoj koji su i popratili naše svečano otvaranje, kao i samo najavu otvaranja izložbe. Na samom otvorenju izložbe publika je pozitivno reagirala na slikarstvo i na djelo, na rad Zorana Šimunovića. Također smo po otvorenju izložbe organizirali i likovnu radionicu koju je upravo vodio sam umjetnik uz prisustvo naše muzejske pedagoginje Ivone Šimunović, gdje su djeca upravo u prostoru u kojem se nalazimo na slikarskim štafelajima izrađivala djela, svoja djela, male slike po uzoru na slikarstvo Zorana Šimunovića, tako da su isto dojmovi djece sjajni i evo, mislim, vjerujem da će do izložba ostaje otvorena do 10. prosinca, te će pozivamo i sve onaj zainteresirane i oni koji nisu mogli prisustvovati otvoreno da posjete naš prostor i da vide s čim nas to okupirao Zoran Šimunović. Zasigurno će i ostaviti traga u likovnoj umjetnosti. Naime, od 2016. godine, od kada je prvi put se predstavio u gradu, njegov rad ide uzlaznom putanjom. Sudionik je brojnih nacionalnih izložbi, a jednako tako i u Europi. Tako da, evo, pratit ćemo i dalje njegov rad. Sad se nalazimo u trećoj prostoriji na drugom katu Umjetničke galerije Dubrovnik, prostoriji koja je osmišljena na način da se u njoj reproducira digitalni sadržaj djela Zorana Šimunovića. Naime, riječ je o 133 digitalna kolaža koja se putem projektora reproduciraju na zidu iza mene. Osim digitalnih kolaža koji se reproduciraju, sa naše lijeve strane se također nalazi jedan digitalni kolaž koji je nastao, odnosno razvijen na pleksiglasu i koristi se LED rasvjeta kod prezentacije samog kolaža. I umjetnik je odredio i vrstu glazbe koja će pratiti cijelu tu njegovu priču koju nam želi ispričati.
Pa evo, znači, pozivamo sve zainteresirane i ljubitelje umjetnosti da posjete prostor Umjetničke galerije Dubrovnik, izložbu Zorana Šimunovića Odrastanje. Izložba je otvorena do 10. prosinca ove godine, tako da vjerujem da svi stignu posjetiti prostor Umjetničke galerije Dubrovnik i uživati u novom ciklusu Zorana Šimunovića Odrastanje.